dobro. Pa i danas kad je ovako hladno, evo vi ste meni tu i ja se nadam da ću vas ja zagrijati do, barem do 50 stupnjeva. Šteta je samo što ove stolice nemaju neki mali, kako bi mi rekli u našoj Dalmaciji ili u Dubrovniku, rekli bi kušin mali. Da kad se sjedneš onaj kušin fino ti malo budu. Ali vi ste strpljeni, vi će se okrenuti. Jer vam jako važno. Je? Ma nije, naravno. Što da vam kažem, osim da vas volim, što vam uvijek kažem, da ste moji i za uvijek moji i ja vaša. Hvala što ste došli. Prijatelji, stari mjesto, kamo nas to život nosi, vjetar.